Pa ja bi sigurno bio prije tu, ali nije bilo arene, jel? Ja, tako se desilo da, kako živim u Zagrebu, a sve to sve blizu, jel? Onda sam toliko poziva dobio, da kažem, svakog mjesta u Varaždinskoj županiji, da sam sa oduševljenjem vrlo brzo došao iz Zagreba, kad god me zovu, i ne samo da ja uživam, publika mi je pokazala na svim tim nastupima kroz sva ta mjesta da uživaju sa mnom, i to me onda raduje da ću napokon biti na mjestu na kojih možemo skupiti sve odjednom i da napravimo takav jedan koncert kakav, o kojem maštam. Pa uvijek presjek karijere, obzirom da moram poštivati svakoga u publici koji kada pođe od kuće na koncert Željka Weberka kaže, ma sigurno ću osvirati onu koju ja volim, i 70 i 80 i pa kroz svih 50 ljeća. Napravljen je takav izbor za koji znam da svaki posjetitelj koncerta Željka Weberka sadrži one pjesme koje najveći dio publike se slaže da bez toga koncert ne ide. Zato sam napravio takvu kombinaciju da imam najbolje nove pjesme, najbolje malo starije i najbolje najstarije pjesme. Dakle, svima koji prate portal e-Varaždin, moram reći da ih od srca pozivam da 29. prosinca dođu u arenu, kao što ću doći ja i moj bend, i da napravimo veliku feštu, nezaboravnu. Za mene će svakako biti nezaboravna, jer ja ovome koncertu sanjam cijelu ovu godinu, cijelu ovu godišnju turneju, jer mislim da će ovo u Varaždinu biti najljepši koncert koji sam ove godine otpjevao. Puno vas voli, vaš Bebek.